Dragi moji, veseli i zdravi bili. Danas ću vam govoriti o emocionalnom ropstvu. Emocionalno ropstvo naša je odluka da svoje raspoloženje, svoje emocionalno stanje podredimo riječima drugih. Što to znači? To znači da ne odlučujem ja kako ću se osjećati, nego odlučuje neko drugi koji će mi kazati nekakve riječi koje su me u nekom trenutku povrijedile. I sad to meni pokvari cijeli dan, to me povuče na dno, to me baci u tjeskobu i ne znam šta sve ostalo. Treba kazati da dio te reakcije, odnosno dio emocionalnog ropstva, pa i veći dio, dolazi zaista iz podsvjesnih programa. Odnosno, odreagiramo na neke stvari ne zato što su one strašne ili što neko kaže neko jako ružne stvari nama, nego zato što one s nama izrezoniraju. To vam se u biti najčešće događa s ljudima s kojima ste bliski, broj 1 obitelj, pa onda sve dalje. Ljudi s kojima prođete više stvari, više događaja, sjećanja, trauma, s njima ćete imati više programa i oni vas bolje mogu inducirati, odnosno djelovati na vaše emocionalno raspoloženje. Naravno, ako im vi to dozvolite, odnosno ako dozvolite sebi da budete tuđi emocionalni rob. Drugi odlučuju sve o svemu, pa čak i o mome raspoloženju, a ja sam tu samo žrtva i ja sam tu nebitan. To je znači stav neke osobe koja odluči biti emocionalni rob. Također je važno naglasiti u biti da cijeli život ne možete biti ispod staklenog zvona i uvijek će se naći netko ko će nešto kazati, šta će vama u tom trenutku stvoriti nelagodu, pokvariti raspoloženje. Uvijek će toga biti. Neke stvari će biti namjerne, da vas isprovociraju, neke će čak biti i nenamjerne, ali vi morate biti ti koji odlučujete o svom raspoloženju. Jer ne postoji nijedna osoba koja će kazati ne znam kakvu riječ na svijetu, koja može biti toliko loša koliko će biti loša vaša reakcija na to. Riječi su samo riječi, a vi sami im dajete značenje. I ono značenje koje im date definirat će i vaš stav prema toj informaciji. I to je sve. Znači, nemojte dozvoliti drugima da upravljaju s vama. Nemojte biti ničiji emocionalni rob, ni onima koji to rade namjerno, ni onima koji to rade nenamjerno. Jer vi ste ti koji morate odlučivati o svom vlastitom životu i vi ste svoja zaštita. Znači, ne možete nikad očekivati samo da izbjegne ovoga, da izbjegne onoga. Nema od toga ništa. Vi morate biti dovoljno snažni da odlučite da nećete biti žrtva ničijih riječi. Kao što sam rekla, riječi su samo riječi, a vi ste ti koji im date značenje. I kad im date značenje, možete biti žrtva ili možete biti kreator svog života i raditi onako kako je najbolje za vas. Evo toliko, ovo je inspirirano brojnim postovima i komentarima ljudi koje vidim na Fejsu i često puta kažu kako im je neko zbog nekakve riječi pokvario dan. Nije im niko pokvario dan, nego su sami sebi pokvarili, jel? Isto tako, sami sebe vuku na dno i sami odlučuju biti žrtve. Nemojte biti žrtve, sami kontrolirajte svoje emocije i uvijek na isti način da radite na sebi, to je najvažnije. Znači, ako vam neko nešto kaže, što je izrezoniralo s vama, što vam je zasmetalo, bez obzira koja je to riječ, pitajte se zašto mi to smeta. Šta je u toj poruci, šta je u tim riječima da meni smeta i onda odradite na tome. Naciljajte problem i počnite tapkati. Evo, to je moj savjet za danas. Stojite mi dobro i vidimo se drugi put.